Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u prvi ovotjedni regionalni dnevnik. Ostanite s nama, u nastavku donosimo. Vlakovi ponovno voze na pruzi Virovitica, Daruvar, Banova Jaruga. Hrvatske željeznice u promet uvele 13 vlakova. Županije sufinanciraju prijevoz studenata i srednjoškolaca. Uzgoj ovaca sve je unosniji. Predstavljamo Tomislava Rapinca, uzgajivača iz Špišić Bukovice. Sportski vikend u Virovitici. 12 rukometnih ekipa odmjerilo snage na međunarodnom rukometnom turniru za mlađe kadete. Pobjednici, rukometaši Dugog Sela. Nakon 8 godina, vlakovi od danas ponovno voze na pruzi Virovitica, Daruvar, Banova Jaruga. Hrvatske željeznice uvele su 13 vlakova na tome području, pri čemu dva vlaka voze na relaciji Virovitica-Banova Jaruga, 9 vlakova na relaciji Daruvar-Banova Jaruga, a dva vlaka namijenjena su prvenstveno prijevozu studenata i vozit će petkom na relaciji Zagreb-Daruvar-Virovitica i nedjeljom na relaciji Virovitica-Daruvar-Zagreb. Uz 13 navedenih vlakova putnici će se nastaviti prevoziti autobusima na relacijama Virovitica-Daruvar te Virovitica-Banova Jaruga. Županije kojima navedeni vlakovi prolaze, a to su Bjelovarsko-Bilogorska, Požeško-Slavonska, Sisačko-Moslavačka i Virovitičko-Podravska, potpisale su sporazum o sufinanciranju troškova javnog prijevoza redovnih studenata i učenika srednjih škola s prebivalištem na području tih županija, čije je polazište ili odredište na relaciji Banova Jaruga, Daruvar, Virovitica. Hvale vrijedan pothvat omogućit će znatniju uštedu učenicima i studentima tih područja. Radi se o trenutno sa područja cijele ove četiri županije od nekih 50 učenika i studenata koji putuju na toj relaciji, tako da to realno nisu neki veliki iznosi, ali mislimo da ćemo na taj način pomoći da upravo olakšamo studentima i đacima ovu tešku i gospodarsku situaciju i da spriječimo depopulaciju kako bi imali ravnopravne uvjete kao i ostali studenti i đaci koji imaju relativno kvalitetno riješen prijevoz. Iako je na području Virovitičko-Podravske županije Voćin vodeći po uzgoju ovaca, i Špišić Bukovica može se pohvaliti svojim uzgajivačima. Jedan od njih je Tomislav Arapinac, u čijem je stadu 118 grla. Da je taj posao isplativ dokazuje i njegova želja za proširenjem proizvodnje. Na obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Tomislava Arapinca u Špišić Bukovici sezona janjanja upravo je započela. Ovo janje na svijet je došlo prije nekoliko trenutaka. Potrebno je godinu dana da se od janjanja da dođe do ovce rasplodne. Da bi se moglo živjeti od ove grane poljoprivrede, naglašava Tomislav, potrebno je proširiti stado i posvetiti se ozbiljnijoj proizvodnji. Nadam se da ću prekinuti proizvodnju duhana i da ću se samo baciti na ovčarstvo. To mi je nekak želja. Ovo stado uzgajano je po principu poluintenzivnog sustava koji podrazumijeva držanje ovaca na paši u vrijeme vegetacije. Trebalo bi biti barem 10 jutara, a mi se sad nalazimo na 2,5 jutra ograđenoga, to je jako malo. Jer ja ne mogu njih na pašu, to njim nije dovoljno. Zima je pak najveći problem, jer tada se ovce hrane kvalitetnim sjenom i koncentriranim krmivima, a poteškoće s kojima se susreću mnogi poljoprivrednici nisu zaobišle niti ovo obiteljsko gospodarstvo. Najteže je radna snaga, je problem recimo kad se kosi sjeno, trava odnosno, jel, kad se to mora dospremiti kući, onda je tu najveći problem jer nema radne snage, ljudi su se razišli, otišli iz Lijepe naše, trbuhom za kruhom, što se kaže, i tu je najveći problem. Ipak, pravilnom raspodjelom radnog vremena uz podršku obitelji i pasa ovčara, ovo je, kaže Tomislav, zanimljiv posao, te ukoliko nismo megalomani, može se pristojno zaraditi. Kila janjetine je 20 kuna plus PDV, ali teško vam je proda danas janje da kažete nekom još moraš platiti PDV, ljudi se okreću i odlaze. No, nije Tomislav jedan od onih koji se puno žale. Dok ima tržišta, dotle je dobro.
A dok ima prigoda za slavlje u našem kraju, bit će i tržišta, jer janjetina je neizbježna delicija za svečanosti i posebne prilike. Protekli vikend Virovitica je bila domaćin 12. međunarodnog turnira za mlađe kadete koji je u vrlo jakoj konkurenciji osvojila ekipa muškog rukometnog kluba Dugo Selo. U finalu su ekipu rukometnog kluba Celje pobijedili rezultatom 29:25. U svom drugom nastupu u Virovitici ekipa Dugog Sela opravdala je titulu aktualnog prvaka Hrvatske. Pehari medalje su komentar, evo, drago mi je što smo opravdali titulu prvaka Hrvatske i na ovom turniru sa zahtjevnim protivnikom. Mislim da smo odlično odigrali utakmicu, moram pohvaliti cijelu ekipu i stručni stožer, odradili su to maksimalno, što ja kažem, vrućeg srca i hladne glave. I drago mi je evo što nekako je tradicionalno na ovom turniru da su pobjednici PPD Zagreb i RK Celje i evo drago mi je što se je našlo i na tom popisu MRK Dugo Selo. Uz prvo mjesto osvojili su i nagrade za najboljeg vratara i najboljeg igrača turnira. Započeli smo odlično, tako smo nastavili kroz cijeli turnir. Bio sam najbolji golman, zahvaljujući mojoj obrani. Bez tima sigurno ne bi to napravio i ponosan sam. Sam ja se isto u čudu, iskreno, ne znam. Desilo se. Igrat dobro i to je to. Samo se trudit najviše i gotovo. Tak, najbolje do uspjeha. Prošle godine smo bili drugi, ove godine smo došli da budemo prvi, da uzmemo prvo mjesto u Zagrebu, ali eto, ipak smo Celju, ali dobro, nema veze. Ali došlo, idemo na svaki turnir s ciljem da budemo prvi. Domaćini su pred svojim publikom na kraju stigli do 5. mjesta u susretu u kojem su pobijedili Gorenje rezultatom 18:17. Naši kadeti Virovitice 5. mjesto, mislim da je to iznad očekivanja. Budući da naša je baza puno manja baza igrača nego od ostale konkurencije, odnosno od ostalih ekipa koje su učestvovale. Ali to nam je još jedan postrek da dobro radimo, da ćemo raditi još bolje. 12. međunarodni turnir za mlađe kadete tako je opravdao epitet vrlo jakog turnira na kojem su sudjelovale ekipe među kojima je nekoliko aktualnih prvaka u svojim državama. 12 ekipa iz 5 zemalja, u tih 12 ekipa stvarno mogu reći 9 top ekipa koje su, ne znam, prvaci svojih zemalja ili su u prvih tri u nacionalnim prvenstvima. Mislim da je publika zadovoljna, imali smo rasporede utakmica u 3 dvorane, 2 dvorane u Virovitici, jedna u Gradini, pogotovo u Virovitici su bile maltene na svakoj utakmici dupkom pune. Ovaj međunarodni turnir pokazao je da rukomet u Virovitici i dalje ima budućnost, a da je Virovitica grad rukometa još jedan put je svojom podrškom dokazala i publika. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji. S vama smo ponovno sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri.